Prije stavljanja lijeka u promet, svaki lijek mora biti ispitan radi utvrđivanja njegove kakvoće, sigurnosti i djelotvornosti. Analitička ispitivanja lijekova obuhvaćaju identifikaciju, ispitivanje čistoće i određivanje sadržaja. Kod ispitivanja čistoće utvrđujemo da li naš ispitivani uzorak po količini onečišćenja odgovara farmakopejskim zahtjevima. Onečišćenje je pri tome bilo koja sastavnica određene tvari za farmaceutsku upotrebu koja nema definiran kemijski entitet kao ta tvar. Što to može biti? To su primjerice međuprodukti, nusprodukti iz proizvodnog postupka, nečistoće, produkti razgradnje lijeka, onečišćenja koja nastaju reakcijom s pomoćnim tvarima ili sa spremnikom ili se mogu ekstrahirati iz prirodnih produkata. Posebno je pozornost potrebno posvetiti onečišćenjima koja mogu imati toksična svojstva, koja mogu biti farmakološki aktivna ili koja mogu mijenjati aktivnost i djelovati na stabilnost naše djelatne tvari ili utjecati na analitičke rezultate. U ovom primjeru vidjet ćete ispitivanje čistoće metanola primjenom UV vis spektrofotometrije. Zadane valne duljine unijet ćemo, pišemo 230, 250, 270 i 290 nanometara. Mjerenje provodimo na valnim duljinama od 230 do 270 nanometara. Kao slijepi uzorak koristimo vodu. Pomoću slijepog uzorka instrument se podesi na nulu. U kivetu stavljamo vodu kao slijepi uzorak. Kivete se drže za brušene strane. I prije stavljanja u instrument potrebno je naravno pobrisati kivetu s vanjskih strana kako ne bi ostala mokra. Stisnemo blank i UV vis spektrofotometar provodi mjerenje. Pomoću slijepe probe postavljamo nulu. Kivetu zatim ispiremo sa našim uzorkom metanolom. Nakon što kivetu ispiremo, stavljamo uzorak do otprilike 2/3 kivete i ponovno obrišemo vanjske strane kako kiveta ne bi ostala mokra. Sada provodimo analizu. Na instrumentu smo stisnuli sample. Dobivamo vrijednosti. Ponovimo 3 puta i imamo vrijednosti na valnim duljinama 230, 250, 270 i 290 nanometara. Možemo vidjeti da su sve izmjerene apsorbancije iznimno male i manje od propisanih vrijednosti u propisu farmakopeje. Naš uzorak metanola odgovara farmakopejskom zahtjevu.